Gel lakovi kompanije Madam Glam iz New Yorka sada su već dobro poznati po neverovatnom kvalitetu. Danas vam predstavljam 5 nijansi koje možete poručiti sa sajta madamglam.com uz moj kupon kod za čak 30% popusta malim slovima DANI 30%. Nazive nijansi gel lakova možete vidjeti u uglu ekrana. Prva nijansa pripada Candy Fluff kolekciji i ovaj gel lak je osvojio srca nail art dizajnera širom svijeta. Radi se o tome da je u gel smeštena neka vrsta plišanog praha koji se proteže u končićima i u ovom slučaju u kombinaciji sa svetlo-plavom bazom reflektuje efekt džinsa. Sjajna ideja, zaista svaka čast za kompaniju Madam Glam što je plasirala nešto ovako inovativno. Žao mi je što moja kamera ne može oštrije da pokaže efekat ovog gela, ali nadam se da ipak možete koliko toliko vidjeti. Sama formula gel laka je ređa, što nije problem s obzirom da je prah gusto raspoređen i da je potrebno raditi sa njim kako bi se lepo rasporedio duž nokta. I prvi sloj solidno pokriva, ali ja sam bila zadovoljna tek drugim jer je on uspeo da ravnomerno proizvede efekat džinsa. Nakon svakog sloja polimerizujem u LED lampi na 30 sekundi, a lampa je također sa sajta Madam Glam. Sljedeća nijansa nije verno prikazana na kameri, uživo više ide ka bež dok u videu deluje sivlje. Najbolje bih je opisala kao bež koja je izmiksana sa malom količinom ljubičaste pa je dobijena najsvetlija moguća mov nijansa. Uživo je neuporedivo lepša, stvorena za letnji period i taman ten. Gel je gust, mada se uspešno kontroliše četkicom i ne povlači se tokom nanošenja prvog sloja, tako da se slobodno može preskočiti nanošenje drugog sloja. Dodala sam drugi sloj samo za potrebe ove recenzije i kao što možete vidjeti, ne menja bitno intenzitet boje, niti je pokrivna moć drugačije. Jedna netipična nijansa za leto, ali savršena za predstojeću jesen. Narandžasta boja pečene cigle je moja omiljena jesenja nijansa i jedva čekam da je nosim. Ovaj gel u sebi ima i diskretan svetlucavi šimer, što ga čini magičnim i elegantnijim. Dopada mi se formula gela, izbalansirana je, ni retka ni pregusta, ali četkica ume da povuče lak i zbog toga je potrebno preći četkicom nekoliko puta preko istog mesta. Da drugi sloj deluje tamnije kao terakota. Zadržala bih se na jednom sloju i sa ovim gel lakom, ali naravno opet zbog recenzije nanosim dva. Zemljano-zelena je isto moj izbor za jesen, a inače mi je maslinasto-zelena omiljena boja. Očekivala sam mnogo bolju formulu, međutim dosta se povlači i već sam vidjela da ću sa njim imati dosta problema tokom nanošenja, koje sam i imala, o tome malo kasnije. Gel formula je najtečnija od svih gelova i uprkos prevlačenju četkicom i po nekoliko puta preko istog mesta nisam uspevala da dobijem pokrivenost prvim slojem, zato je ovdje bio obavezan drugi sloj. Srećom, drugi sloj je ispunio očekivanja. Posljednji gel je iz kolekcije Cat Eye i odnosi se na magnetne lakove koji dobijaju specijalan efekat kada držite iznad njih magnet 10 sekundi. Nanela sam samo jedan sloj iz razloga što je ovo klasičan metalik lak sa šimerom i drugi sloj ne bi mnogo promijenio izgled gela. Dominira tirkizno plava boja. Odmah nakon nanošenja prvog sloja uzela sam prvi magnet koji mi je bio pri ruci kako bih vam pokazala kako se stvara ovaj efekat sa magnetom. Tek nakon što se efekat pojavi, tek tada se polimerizuje gel 30 sekundi u LED lampi. U nastavku je tutorial za minimalan i brz geometrijski manikir. Prvo nanosim i polimerizujem bazni gel lak. Nakon toga nanosim jedan sloj bež laka i ponovo polimerizujem 30 sekundi u LED lampi. sam da upotrebim nail art trake i olakšam sebi naredni korak, međutim samo sam napravila još gore jer se zeleni gel zbog retke formule podlio ispod trakice i na kraju sam prave linije radila sa četkicom. Srećom, greške sa gelom se lako otklanjaju alkoholom. Sljedeći je cigla naranđasta i taj gel nanosim blago dijagonalno, obuhvatajući samo donji deo nokta. Ovaj postupak sam ponovila 2 puta jer nisam mogla potpuno da prekrijem zeleni gel ispod. Ostaje nanošenje gel nad laka i manikir je gotov. Meni se mnogo dopadaju Madam Glam gel lakovi i imate moje najiskrenije preporuke da ih probate. Sve potrebne informacije bit će u opisu ispod videa. Hvala vam puno na gledanju. Find someone new, baby, but you know I never will, no, so I choke you down.